Ovo je lagani lanac s X vrhom. To je naš najagresivniji lanac i kao što vidite, komadići wolfram karbida spojeni s oštricom uništit će sve što im se nađe na putu. Lagana verzija izrađena je od lakšeg materijala posebno kako bi se mogla pokretati tajnim vratilom promjera 6 ili 8 mm. To bi bilo četvrti inča ili 5/16 inča. Za razliku od onih za teške uvjete rada, koji dolaze s glavom za bušenje ako je odaberete. Lagana verzija nema glavu za bušenje, pa ako želite glavu za bušenje, trebali biste nabaviti zasebnu glavu poput ove i naravno, pričvrstiti je zasebno na kraj vratila. Ovi lagani lanci posebno su razvijeni za lijevano željezo i glajnene cijevi i ne preporučujemo njihovu upotrebu u PVC-u osim ako zaista ne znate što radite. Manje verzije za cijevi manjeg promjera imaju samo jedan lanac, a naravno postoje i verzije s 3 lanca, ovisno o veličini lanca koja vam je potrebna. Imamo ga i u mini verziji ovdje, koja je hibrid između kružnog lanca i običnog lanca za čišćenje od voda. Dakle, to je naš X-tip lanac. Hvala što ste gledali.